Grad Lepoglava iza sebe ima čitav niz provedenih projekata u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Proveden je tako između ostalog i projekt modernizacije javne rasvjete, a postavljeni su i zeleni otoci za sortiranje otpada. U 17 ulica u centru Lepoglave 271 stara lampa javne rasvjete zamijenjena je novim energetski učinkovitim rasvjetnim tijelima. Riječ je o projektu vrijednom oko 500.000 kuna za koji je grad Lepoglava na natječaju Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost ostvario sufinanciranje u visini od oko 300.000 kuna. Lampe su karakteristike na način da imaju snagu puno manju nego su to bile prije, znači oko 75 vata, i naravno one su usko usmjerene samo da osvjetljavaju javnu površinu. Evo, s time smo više struko doprinijeli, što sam rekao, i zaštiti okoliša i naravno smanjenje troškova kojega grad Lepoglava ima. A troškovi održavanja za oko 1400 lampi na gradskom području do sada su se penjali do 750.000 kuna. Kako najavio Škvarić, projekt modernizacije javne rasvjete imat će i svoj nastavak. Tražili smo i novi projekt i potporu od fonda. Evo, zahvaljujem se fondu, dobili smo u iznosu od 1.500.000 kuna, gdje nam fond sufinancira 60%, to je 900.000 kuna. Želimo da promijenimo skoro 700 lampi na širem području grada Lepoglave. Znači, ukupno skoro 1000 lampi ćemo promijeniti i mislim da to je itekako dobar način kako bi trebalo se itekako odgovorno ponašati i prema ovom gospodarskom dijelu, a i prema energetskoj učinkovitosti. Krajnji je cilj da čitavim područjem svijetli energetski učinkovita javna rasvjeta. Tako će na red doći i pogranična područja. Moramo pričekati jer smo došli na razinu da više nemamo kapaciteta u trafostanicama, tako da elektra u Varaždinu, iz Varaždina nam mora minimalno još 4 trafostanice postaviti na području pogranične područja Višnjice, i onda da mi možemo omogućiti da nam omogućiti da možemo dalje krenuti sa rekonstrukcijom niskonaponske mreže. Lepoglava je dobila financijsku potporu fonda za još jedan projekt vezan uz očuvanje okoliša, a odnosi se na razvrstavanje otpada. Na području grada Lepoglave uskoro će biti uređena 4 nova zelena otoka, za što je nabavljeno ukupno 16 novih kontejnera za odlaganje papira, stakla, PET ambalaže i biootpada. Riječ je o investiciji vrijednoj većoj od 45.000 kuna, za koju je grad Lepoglava 60% sredstava osigurao kroz natječaj Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost.